najsvečanijeg dijela našeg malog Splita, kad ćemo doznati tko je bio najbolji večeras među našim malim izvođačima. Nagradu Grand Prix malog Splita dodijelit će ovidički ravnatelj Jovica Škaro, Zlatnu ribicu, dakle legendarnu Zlatnu ribicu. Pobjedniku će se uručiti umjetnička slika Fanite Pleslić-Hrepić. Grand Prix neće predaleko ove godine, odlazi nam u susjedna Kaštela. Dječji vrtić Kaštela. Kad si malo ljubi za ljubi. Se podsjetiti da je glazbu popisao Duško Mucalo, tekst Meri Žitković, Babaja, aranžman Leo Škaro. Dječji vrtić Kaštela sa skladbom Kad si malo lud i zaljubljen. Evo stiže Zlatna ribica, umjetnička slika. Čestitamo pobjednicima, Dječji vrtić Kaštela, evo tu si autori, tu su pobjednici, čestitamo svim našim ovogodišnjim izvođačima. Evo samo još na kraju, lani smo ostali gospodinu Mucalu nagradu prvu i ovom prilikom isprike, on to zna, mi smo se dogovorili i to je nagrada. Također plaketa. Eto. Hvala lijepa, ja zahvaljujem organizatoru na izvrsnom festivalu i vidimo se i dogodine na 30. jubilarnom. Čestitam vaše dozima, ide pobjednička sklapa. Hvala vam što ste bili i ove godine s nama. Uživamo pobjedničkoj sklapi i doviđenje, laku noć do dogodine.